Priča Suzana Mančić, najglasovitija loto devojka bivše Jugoslavije, i dok priča laže. Laže kako je bila studentica, tad je već pjevala neke pjesmuljke, i da su došli neki iz UDBA i uzeli nju i 3 dana ju negdje držali gdje je ona vježbala i onda išla pjeva drugu Titi. Dakle, to nije istina. Došli su možda iz UDBA i upozorili ju kako se treba ponašati pred drugom Titom, a njoj je pjevanje pred drugom Titom bila čast i uspjeh, jer je to bio znak da poslije toga mirno možeš graditi karijeru i brati pare. Ne razumijem čemu potreba svih tih ljudi da glumataju nešto što nije bilo kad je bilo. Vi se sjećate afere prije 1, 2, 3 godine, Meri Cetinić, jeli? Ona se nešto tu po društvenim mrežama bacila u silno desničarenje, a pjevala je tamo pjesme Ode drugu Titu, pa je onda čak išla pa tamo na YouTube-u micala te pjesme, ali ne možeš izbrisat sve. Ima video, ja sam vidio video gdje je ona, Zdravko Čolić i Đole Balašević pjevaju Računajte na nas. I onda su se počeli rugat s njom, pa su je zvali Crvena Meri, ali ona i dalje inzistira na tome kako to nije bilo ono što je bilo. Bilo je. Svi redom pjevali su drugu Titi pjesme ili su direktno išli. Neki poput Tereze ili poput Safeta Isovića na 10 puta. Pjevali su progresiv rock, Korni grupa i Zlatko Pejaković, molim lijepo, znamo. Pjevala i Lepa Brena, molim lijepo, znamo. Što sad ima potrebe, pjevali su svi, pjevali su Novi Fosili, pjevali su narodnjaci i rockeri, zato što je bilo tako vrijeme i zato što u krajnjoj liniji pjevač ni ne treba biti političar. Onaj ko želi biti politički disident, taj se bacuje u političko disidentstvo, pa je u jednom komunističkom nasilnom režimu završio na robiji ili kao Vice Vukovi nije mogao 20 godina pjevati, nije postojao u javnosti. Kad si pjevač, ti se ne baviš ničim drugim osim pjevanjem. Nećeš sad kopati vrt, nećeš zidati zgrade i nećeš biti medicinska sestra, nego ćeš se baviti glazbom. I onda je sasvim normalno da kad ti se ukaže prilika, pogotovo u ovim pandemijskim vremenima, ti ideš tamo gdje ti nude lovu. Pa jedna Madonna, pazite, ne govorim o ovim našima, Madonna je otišla u Crnu Goru, u Budvu, gdje je dobila 5 milijuna eura, poslije se pričalo da je riječ o crnogorskoj mafiji, ovome, onome, što to nju brige. Ona je zapjevala i dobila 5 milijuna eura. Laku noć, molim lijepo. Isto važi za Doris Dragović. I jel pjevala Jugoslavenka sam, pa sam Jugoslavenka. Pa je postala kraljica Torcide, pa je skup sa Severinom išla po Crnoj Gori isto pjevat ko zna kome. Dakle, govorimo o tome da su bila takva vremena, da su ljudi bili onda velike zvijezde, da su zarađivali velike pare. Drugo je pitanje što su s tim parama napravili. Ako su bili pametni, kad su išli po Rusiji, tamo i istočnoj Njemačkoj, koje kuda zarađivali masne pare na turnejama, trebali su te pare negdje spremiti, uložiti u nešto, napraviti si hotel, zarađivati od turizma, to je druga priča. Ali to da ti netko nije dao, da te netko maltretirao, da je netko Suzanu Mančić oteo, pa šta ti je, za to bi dobio 20 godina robije, a ne tu priča gluposti. Ljudi moji, pjevajte ko što ste pjevali drugu Titi, tak ste pjevali drugu Tuđmanu, tako pjevate Aci Vučiću i svakom ko vas pokupi sa ceste.